Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 23. veljače 2025. godine. Luka 6, 27 do 38. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Ne osjećaš se ljubljen i blagoslovljen od Boga. Ne osjećaš zadovoljstvo dok moliš. Manjka radosti u onome što govoriš i činiš. Ako je tako, razlog je taj što se ne trudiš s milošću Duha Svetoga vršiti drugu zapovjed ljubavi, koja nas poziva da ljubimo i ne mrzimo neprijatelja. Lako je ljubiti one koji nas ljube. Ne moramo uložiti niti malo truda kako bismo ljubili onoga koji nam je učinio nešto dobro ili nam još uvijek čini dobro. Što znači ljubiti u kršćanskoj dimenziji? Odgovor nam se daje u današnjem evanđelju, koje mnogi kršćani ne vole čitati. Ako ti netko želi zlo, ti njemu želi dobro. Ako te netko ogovara, ti o njemu govori lijepo. Ako te netko maltretira, moli za njega da se obrati. Ako te netko pljuje u lice, ne uzvraćaj pljuvanje. Nemoj postati nasilan. Ako ti netko sa zgloba želi uzeti sat, daj mu ga odmah. Ako tvoj neprijatelj treba tvoju pomoć, nemoj mu je odbiti. Besplatno daj onomu tko od tebe traži i ne vodi ga pred suca ako ti odbija to vratiti. Kršćanski zakon nije oko za oko, zub za zub. To je zakon mafijaša, a ne kršćana. Ako ne vršiš zakon odmazde, pogani će ti reći da si slabić. A zapravo, potrebna je snaga Duha Svetoga kako ne bismo nasilno uzvratili onima koji nam čine zlo. Tko nasilno uzvraća na pretrpljeno zlo, slabić je. Kaže sveti Pavao, pobijedite zlo dobrim. Jednog vojnog generala kršćanina upitali su nakon osvojenog rata, što danas želiš učiniti sa svojim neprijateljima? A on će, potrudit ću se da mi postanu prijatelji. Amen. Aleluja. Svim čitateljima koji šalju financijske doprinose, kojima podupiru naša siromašna zvanja, želim da vaš dom bude ispunjen mirom i blagostanjem. Htio bih vas obavijestiti da se svakog četvrtka slavi misa za vaše nakane. S ljubaznim dopuštenjem Družbe božanskih zvanja.